Gospodine Filipoviću, hoćete vi biti gradonačelnik Zagreba? Ja se nadam da će me naši sugrađani prepoznati kao najboljeg kandidata i da ću dobiti njihovo povjerenje kako bih sljedeće 4 godine upravljao našim gradom i učinio naš grad gradom u kojim će najbolji pobjeđivati, a najslabiji biti zaštićeni. A što vi to imate, a drugi kandidati nemaju? 4 godine sam bio u gradskoj skupštini, upoznat sam sa svim gradskim temama. Znam još nešto što imate, a drugi nemaju. Recite. 2 metra. To je istina, čak malo i preko 2 metra, ono precizno košarkaški 2.01. 2.01. U košarci je bio svaki centimetar bitan, tako da kad obučem tenisice onda je to 2.03. Aha, a bavili ste se košarkom? Jesam. Bavio sam se košarkom. Pa sad sam se bavio košarkom dok nije počela ova nesretna korona. Srijedom imam jednu ekipu prijatelja i suradnika na fakultetu i onda svaku srijedu smo zapravo igrali. To je termin koji se preskakao samo onda kad bi neko imao visoku temperaturu. Međutim, sad je to nažalost korona malo stavila sa strane i veselim se kad ćemo ponovno početi igrati. Recite, vas su zapravo najviše ljudi zapamtili u ovoj predkampanji po nekakvim najavama tvornice cjepiva protiv, ako se dobro osjećam, korone i protiv raka, jel? Pa svatko onaj tko je želio čuti što sam rekao, čuo je da sam najavio gradnju tvornice cjepiva protiv COVID-a. Naime, znamo svi u kakvoj se situaciji svijet nalazi, velika je nestašica cjepiva i važna je stvar uzeti u svoje ruke. Ovo je kriza koju treba iskoristiti kao šansu da bi se pozicionirali kao centar izvrsnosti biofarmaceutske industrije. Vi znači mislite se graditi neku zgradu u kojoj bi recimo došao, ko bi to uradio, tko je cjepivo, Pfizer? Temeljeno cjepivo će se raditi na temelju najmodernijih tehnologija i to će se napraviti u suradnji i sa Vladom Republike Hrvatske, koristit će se EU fondovi i najjači svjetski igrači u tom području. Znači, ne znate koju još? Tvornica? Molim? Gdje bi bila ta tvornica? Precizne podatke ću vam reći kada budemo obrazlagali naš program. Što najviše volite u Zagrebu? Pa najviše volim šetnje Maksimirom sa svojom suprugom i sinom. Tom stvarno uživam, imam sina koji će u 5. mjesecu imati 2 godine, tako da svaki slobodan trenutak zapravo koristim u šetnji s njima i pokušavam provesti što više vremena. A što najmanje volite u Zagrebu? Što vam je baš mrsko? Nema stvari koje ja najmanje volim u Zagrebu. Boš ništa? Ne. Mislim da je Zagreb prekrasan grad i želim da naš grad napreduje i bude još bolji. Hoćete nešto poskupiti, recimo, ako postanete gradonačelnik? Hoće biti skuplja vožnja tramvajem, hoće li biti parking skuplji? Ne namjeravam poskupljivati ništa u gradu Zagrebu, ali namjeravam odgovorno upravljati gradskim financijama. Kažete da ćete odgovornije upravljati financijama, to onda možda znači da će biti prostora i za neke uštede, možda i za neka onda pojeftinjenja. Hoće li tramvajska karta možda košta 3 kune umjesto sadašnje 4? Teško će karta koštati 3 kune. Osim košarke koju sad ne igrate zbog korone, kako se još opuštate? Kako ste privatno? Što radite? Pa, kako sam cijeli život se bavio košarkom, puno mojih aktivnosti je vezano za šport. Uz košarku volim i boks. Imali smo na našem fakultetu, ne trebate bježati, prije bi kolega se trebao možda izmaknuti. Zašto? Ona ima šalicu. Kao mislim da se ja ne znam braniti. Ne. Imam samo duže ruke. Tako da to je u boksu prednost. Neka glazba, neki koncerti, neki, ne znam što volite slušati? Kao mlad sam bio na jako puno koncerata Daleke obale. Recimo, zanimljivost je, sa mnom je igrao košarku, odnosno igrali smo zajedno. Roko Ukić, naš reprezentativac, čiji je otac Zoran Ukić, on je bio bubnjar Daleke obale. Tako da smo mi svi kao djeca i slušali tu Daleku obalu, a i družili smo se, znali smo se vidjeti sa Zoranom, tako da smo puno koncerata Daleke obale svi kao ekipa išli. Bio sam na koncertima Prljavog kazališta, tako da evo. Neki strani bendovi, što volite? Pa znate što, od stranih bendova, kako sam živio u Sjedinjenim Američkim Državama 2 godine, živio sam na pola sata od New Yorka, tamo sam jako puno slušao rap glazbu. Tako da, ajmo reći, od nekakve strane glazbe u pravilu slušam rap. Tako da najveći dio... A ne trudim se to reći kad to nije nešto, nema smisla se tako praviti i govoriti. Znači, ako vi budete gradonačelnik, imamo ćemo zagrebačkog gradonačelnika koji ne kajka. I ja neću govoriti kaj jer jednostavno to je nešto što mi nije prirodno. Drage moje Zagrebčanke i Zagrebčani, pozivam vas sve da 16. svibnja zajedno sa mnom krenemo u 4-godišnje putovanje u kojem ćemo naš grad kreirati po mjeri svih nas i
na kraju tog četverogodišnjeg putovanja vidim naš grad kao grad u kojem će najbolji pobjeđivati, a najslabiji biti zaštićeni.